Obožavam povijest, ona me uči da bolje sagledam sadašnjost, isto tako da predvidim budućnost. Ona je učiteljica života, preporučujem svima. Danas sam na jednom povijesnom mjestu gdje se 1875. iskrcao naš tadašnji car Franjo Josip Ferdinand. Bilo je to samo nekoliko godina nakon Austro-Ugarske nagodbe gdje on zapravo dobio potpuno suvereno da vlada ovim dijelom Dalmacije i Istre. On je zapravo krenuo na turneju još u aprilu i došao je ovdje u maju i upravo ovdje se iskrcao. I potom je krenuo opet parobrodom duž Starogradskog kanala, upravo gdje se pliva legendarni Faros maraton, i otišao je u Hvar. Ono što je zanimljivo, 1916. kralj umire u 86. godini. Isto je možda zanimljivo za ovaj sad trenutak kada su suočeni sa virusima. Imamo medicinski zapis, zapravo povijest bolesti, da je dobio visoku temperaturu od 38, držalo ga je jedan dan. Još taj dan je obavljao svoje kraljevske dužnosti. Imao je sekret u plućima, disfunkciju jednog plućnog krila. I onda iznenada preminuo. 2 godine poslije izbija španjolska gripa koja traje 1 godinu i 3 mjeseca, koja je pokosila milijone Europljana. A sada ću ja ući i otplivat ću obrnutim putem nego što je on došao u Stari grad.